Ministar Mornar poslije Omišlja se zaputio u grad Krk, i to već spominjanu najveću županijsku osnovnu školu. I odmah uzviknuo, ovako lijepu školu još nisam vidio. To je točno. Ovo je zbilja jedna moderna škola koja se jako lijepo kao interpolacija uklopila u ovaj starinski dio Krka. Škola je nadasve funkcionalna s onom aulom u kojoj se mogu održavati priredbe i zbilja mogu reći samo pohvali. Znali su arhitektonski trud nagraditi u Europi, pa je upravo zdanje ove škole proglašeno jednim od 20 najboljih projekata u Europskoj uniji 2007. godine. Inače, pravi povod dolasku ministra u tu osnovnu školu činjenica je da će u njoj uskoro biti prvi put otvoreno glazbeno-razredno odjeljenje Riječke muzičke škole Ivana Matetića Ronjgova. I to je za nas velika stvar, iz razloga jer do sad su na otoku Krku i u gradu postojale privatne glazbene škole, ali javna glazbena škola nije, tako da mislim da je ovo jedan iskorak u smislu glazbenog obrazovanja. Postoji veliki interes, sad se za audiciju javilo preko 80 učenika. Izuzetno smo iznenađeni i radosni da se za broj učenika ne trebamo bojati i ja se nekako toplo nadam da je ovo tek početak i da ćemo vremenom osnovati baš glazbenu školu na otoku Krku. U prvoj godini taj će odjel inače pohađati 30 učenika, a nudi im se široki spektar glazbenog obrazovanja. Učitelji koji će ovdje raditi bit će učitelji solfeđa, klavira, gitare, trube i klarineta. To je ono što će glazbeni odjel nuditi. Grad Krk u funkcioniranju tog odjela sudjelovat će financiranjem stručnog kadra, a Primorsko-goranska županija materijalnih troškova.